Razigravamo sa skupinom iz Splitsko-dalmatinske županije, sa dvije ekipe, sa košarkaškim klubom Split i košarkaškim klubom Mislav iz Podstrana. I onda na osnovu poredka te tri ekipe ponovo razigravamo sa tri ekipe iz međužupanijske lige Šibenika i Zadra. Potrebna će biti tek jedna pobjeda dubrovačkim košarkašima kako bi se plasirali u završnicu prvenstva Hrvatske. Dodao je još voditelj momčadi U13, koja će sutra igrati svoju prvu utakmicu. Ističe Bijelić kako rezultat na kraju i nije bitan, već odigravanje utakmica. Same te utakmice djecu tjeraju i da treniraju, imaju neki motiv. Evo, mi stvarno, nažalost, imamo problema s tim. Ove godine smo napravili jedan veliki iskorak gdje smo odigrali za naše prilike veliki broj turnira, tako da smo svim našim generacijama pružili te utakmice koje spomeni najbitnije. Dubrovnik će od petka do nedjelje odigrati tri utakmice, no u slučaju eventualnog neuspjeha za njih je ovogodišnje prvenstvo završeno. Mi se borimo s time, mi u svakom slučaju uprava je zacrtala taj put da djeci damo što više u narednom periodu utakmica, natjecanja itd. Prvu utakmicu Dubrovnik igra u petak od 13 sati protiv momčadi Splita.